Dragi prijatelji glazbe i draga braća i sestre u Kristu. Ja ću pročitati onako kako sam napisao i s obzirom na mjesto gdje se treba održati koncert u našem dvorištu. Nekako sam to htio sve povezati, pa onda da ne izmišljam nešto drugo. Čini se da je tako i najbolje. Nalazimo se u dvorištu. Koje je osim nas koji smo ovdje živimo i drugih koji se od nekih obveza ovdje nađu u ovom dvorištu, se više postalo gotovo nezaobilazna točka brojnih posjetitelja našega grada. Kada sam jednima prišao i rekao im nekoliko riječi o mjestu na kojem se nalaze, koje su mi osim zahvale za informaciju u našoj bogosloviji rekli da će i moliti za naše mlade, misleći na bogosloviju. Kada tako naše dvorište, naša bogoslovija možda se više doživljava lijepe trenutke od svih tih neznanih ljudi koji ulaze u naše dvorište i koji, vjerujemo se, i žive i lijepo osjećaju na našem dvorištu, možemo reći naše bogoslovije. I ovaj večerašnji susret je također trenutak molitve izražen pjesmom u kojoj su svoju volju, ljubav, sposobnosti i sebe same unijeli naši mladi, članovi Fakulteta zagrebačkih bogoslova, koji su već nam izdali dvije skladbe, pa ih još jednom možemo pozdraviti i čestitati na tome vidnim mjestu. Za večeras Fakultet nam je pripremio široki zbir pjesama, kad smo čuli adventsku, božićnu, potom će to biti niz danih tijeka, liturgijske godine, korizmenih, uskrsnih, do dragih nam također iz staroslavenske baštine, te čestitarskih i drugih prirodnih pjesama. Vjerujem da svi s nestrpljenjem i radošću očekujete dani nastup. U svijetu glazbe, osobito one hrvatske, sakralne mikrofone, ovo mjesto, odnosno naša bogoslovija, nije da tako ima opus i konfliktus i nepoznato mjesto. Oduvijek, počevši od prvoga poučavanja budućih klerika po srednjovjekovnom sustavu, kao nastavni predmet bila također i zastupljena glazba, a tako je bilo tijekom svih stoljeća postojene Zagrebačke biskupije i ove bogoslovije, a godina 1839. može se uzeti kao jedna ključna godina kada je osnovano glazbeno pjevačko društvo, prvo takvo društvo u Hrvata, pod nazivom Slavoglasje, kasnije kao Pjevac. I time je možda reći udaljeno posebno pečat u životu naše bogoslovije. Kvalitetu, nadarenost, ljubav prema umjetnosti, življeno kao kod bogoslova, brzo su prepoznala prva glazbena pera hrvatskog naroda, a to su Vatoslav Presinski, Ivan Plemeniti Zajca, potom i Krsto Odak, Ane Dugan i mnogi drugi. A kao svaka druga podrška bila im je sva ondašnja intelektualna, umjetnička i crkvena javnost predvođena biskupima Julijem Hauvikom, Josipom Jurić Dosmajerem, Karl Grokom, Jankom Draškovićem, Ivanom Kukulićem Srcinskim, Franjem Raškim i Gorom Kukim. Možemo se tek može zamisliti kako je to sve onda u ono ovo bilo, da su se svi ti ljudi, a prema zapisima, upravo to što možemo i tamo pratiti, se svi ovdje našli na raznim koncertima, prigodama, čak i ovdje biskup Čakovački i sa Đakova dolaze u Zagreb na koncerte muzičkih društva, pjevačkog društva Vijenac. Nenadmašan Ludwig van Beethoven u trenucima kada je gotovo potpuno oglušio, napisao je sljedeće. Na žicama se može zaplesti, ali se divan unutarnji shvat akord ne može razoriti. Disonance se odmah stope u čistu harmoniju, jer kroz žice struji Božji duh. Eto, dragi prijatelji glazbe, prijatelji crkvenog pjevanja, želim da i kroz žice naše duše i srca čitavoga bića i večeras struji Božji duh. Hvala vam lijepo na strpljivosti i želim vam svakog dobro dana i nastupa.
kralja prišli Bogu, veselimo se. Isu kralju Gospodinu, poklonimo se. Isu kralja prišli Bogu, veselimo se. Isu kralju Gospodinu, poklonimo se. A prisni glasni znak, da nam da znamenje i objavi svitu Isusa rođenje.
sjaju od sjaja kakvih sitnih bijelih svjetova ili kakvih visokih zvijezda, koji ne daš da moje noći mirišu aprilima i snovima nevinih mladih djevojaka. Daj mi da pada noćas jedna cijela oluja zvijezda i cvijeća. Na moje noći mračne i žalostne, na svemu i na cijelu zemlju. Jedna cijela oluja zvijezda i cvijeća, da sve bude jedna beskrajna radost. Zvijezda, cvijeća, cvijeća.
Istočniče životnosni, Marijo slavna, Slovo svidonosni, Marijo slavna, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista. Blagodatna, blagoslavna, Marijo slavna, zaštita si pouzdana, Marijo slavna, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista. Slava Tebi, Bogomati, Marijo slavna, jer si puna blagodati, Marijo slavna, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista, Tebe slave anđeli, i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista. Dragutin Domjanić, spomen na Mariju Bistricu. Noć je bre noć, Majka Božja, pri tebi molitva niču, a vali me boli se biti doma sad, baš ću spati. Noć je bre noć. A mi dva smo zdavna spoznati, čez leta i žalosti se. I če ti kesno dogaja, posluhi na oči, ne? Ja tako tiho govorim, da moraš me čuti sam ti, da sinček se kojem zbudi, i zlatni i svijesti. I svetio su tvoji oltari, dremovi te prosi udari, da moliš za našu učinu, za bedelike mi zboliju, za grehe teške kak megle, kaj zrele su strni su leve, da sonca nam življenje daš. Ti koja si lepša nek sonce, nek zlata Božja roža, ti pa licenca nemaš, ti čista, Majka Božja. Noč je sad pak, noč v mojem srcu i lugu, pa sam ti tu, kak je negdje, svoju sad tužu i drugu, hoćeš mi srcu pogledati, toplo, kak znaš samo ti, ja ne bi štelja povedati
život poginuti. Možete pomenati ljubu, pak vraštva ili mirani daž, kada takav da se učini. Može, premoliš, Majko Bože.
radnici nevolje, ruke, tekoš čela krvav tebi znoj. Iskupi pamet, upri zdrave ruke i budi svoj. Oj, budi svoj. Znaj, tvoja glava mlada, ne boli kad ti zlatne sanke budi. Ko si visoko, uzvisi mi se nada, al svijet je svijet, a ljudi tek su ljudi. Da, zbilja gonite zuzlavljate meka, u sebični te zovuć svijeta Boga. Ma što te, brate, u životu čeka i budi svoj. Oj, budi svoj, taj svijet i nije pa. A ni raj ti nije. Rodi trnom, svijetom, ni desno ni lijevo da se nisi mako već ravno pođi dok te nosi svijet. Korace bez obzira krepko, živo, sudbina dok ne rekne tebi stoj. I pravi drži pravo, a krivi krivi. I budi svoj. Oj, budi svoj, ta Božja te zamjer, a Bog sve mrzi što je laž i varka. I neka ti je vazda vedra pamet i srce vrelo, duša čista žarka. Nek ravno um i srce važu, tek tako bit ćeš čovjek, brate moj. Da zli i dobri ljudi smijeli kažu da, on je svoj. Oj, budi svoj, ali braci budi braći i radi za svijet, ali ne slušaj pjesak. I ljubi svijet, ali nada se plaći, jer hvala ljudska voda je od pijeska. U tvojoj svijesti hvala ti je trud, spoštena lica hoće pošten znom. I nijesi, brate, živio za ludu kad jesi slom. Ovi budi svoj. I čovjek ljudskog zvanja, pa diži čelo kao sunce čisto, jer kukavica tek hrni se klanja. Tvoj jezik, srce nek su vazda isto. Za sjajnim zlatom ko za Bogom gledi, tek mičenika robskih foldi roj. Ti gledaj da i duša zlata vrijedi. Budi svoj. Da, budi svoj. Pa dođe u poči borak, gdje ti su zvijezda zlačene svije, kad čovjek račun se završi mora i rastoči, nek žaliti nije. Jer tvoje srce šapnuće, nemirno radi. Sad si račun skoro, poštenja, čovjek na zemlji si bio, jer
htjeli bismo da u ovoj pjesmi svi mi zajedno to izrazimo. Pa vas pozivam da svoja srca uključite u pjesmu naših srdaca i da zajedno zapjevamo do nebesa nek se ovdje. Neka je
mjestu je naša zajednica na čelu s našim ocem rektorom i poglavarima, a onda i svi bogoslovi. Hvala vam na svakoj vašoj podršci, hvala vam i na svakoj vašoj kritici koja nam je uvijek bila podrška da budemo barem za nijansu bolji. Hvala naravno i svima vama koji ste večeras došli. Mnoga su ovdje poznata lica, ali ima i novih, što je samo znak da stara publika ostaje vjerna, a privlači novu. Pa vam hvala na tome. Hvala i onima koji su na bilo koji način uključili sebe u ovaj današnji koncert. To su evo naša braća bogoslovi koji su pomagali ko je koliko i kako stigao, od Ivana Ereza koji je pripremao plakate, dečki koji su evo sad i vani bili, dečki koji su pripremali vani teren i tako dalje. Hvala našemu Matiji koji se uključio u ovaj koncert govorenjem poezije. Mislim da je to bilo lijepo i osjećano i da zavrijeđuje barem još jedan. Hvala ide i našemu Ivonu, koji je ove godine zajedno s Markom nekako preuzeo ovu glavnu inicijativu ovog teta i puno svojeg slobodnog vremena, puno živaca i svega ostaloga uložio u nas. Vi evo najbolje sami možete procijeniti koliko se taj rad vidi, pa Ivon evo na ovom mjestu ime cijelog teta ti zahvaljujemo. Nadamo se naravno i daljnjoj suradnji, a sad je lijepa prilika, pošto se tako poklopilo, da ti čestitamo i današnji rođendan. Kažu obično da šećer dolazi na kraj, u ovom slučaju to stvarno je tako, jer zahvaljujemo i našem majku, koji je jučer i danas, iako pod nekakvom virozom, proveo dane u kuhinji, kako bi za vas pripremio, ako se ne varam, 10-ak različitih torti i još neke slastice, koje će evo sad u završetku ovoga koncerta biti u prostoriji ispod kapele. Dakle, sad smo bili gore, sad ćemo se onda veseliti dole. Još jednom, hvala vam lijepa svima i naravno preporučamo se u vaše molitve, jer vaš dolazak ovdje znate da nas podržavate, a uz ovu potrebna nam je ona molitvena, pa svakako preporučamo vam se molitve. Hvala još jednom. Thank you.